Većina istraživanja koja su provedena u Hrvatskoj u zadnjih nekoliko godina pokazuju da je sve više primjera elektroničkog zlostavljanja, dakle neprihvatljivog ponašanja putem interneta kada bilo tko, djeca, mladi, stariji, šalju neprimjerene poruke, prijete, psuju ili prenose bilo kakve neprihvatljive obrasce ponašanja. To je bio izravni povod zašto smo mi zapravo kroz komunikološku školu u Matici Hrvatskoj pozvali nekoliko institucija za koje procjenjujemo da mogu napraviti jako puno u našem društvu i da zajedno možemo stvoriti nešto novo, jedan novi projekt kako bismo još više informirali građane o tome što to zaista jest, kakve su prijetnje i opasnosti. Cyberbullying se više ne može ignorirati. Uz ove podatke osobito je istaknuti slučaj Facebook grupe Vinkovačke kurve o kojoj nam je iz prve ruke govorila jedna od žrtvi, Marija Renić. Pa ja sam se uključila iz nekog osobnog osjećaja jer je mene direktno povrijedilo to što su neke djevojčice koje nevino tamo objavljene i što jednostavno na tim fotografijama na kojima su doslovno djevojčice od 10, 11, 12 godina ne mogu biti to za šta su proglašene. To su doslovno njima ukradene sa njihove profilne fotografije, iskorištene za nešto što je jako ružno i što je direktno etiketiranje i prozivanje imenom i prezimenom. Pa prvi korak koji sam poduzela da sam to prijavila Facebooku, a nakon toga sam pozvala sve svoje prijatelje da oni isto to naprave. Mislim da je najteži bio trenutak kad je Facebook dao povratnu informaciju da oni ne vide tu ništa sporno. I kad je nama svima stigao isti kopirani odgovor da ne vide nikakav problem i da je tu sve što se Facebooka tiče prema pravilima i u redu. Kada su krenule ti članci na engleskom jeziku koji osuđuju tu administratoricu Viki koja je odgovarala u ime Facebooka i kada su napisane nekoliko takvih članaka na engleskom, onda su se Facebooka institucije ispričao nama u ime Viki jer je ona nova na poslu i jednostavno nije mogla shvatiti dimenziju priče i stranica je nakon toga već kroz možda 10 minuta maknuta. Ja sam došla u toj zadnjoj fazi, znači prije nego što se ugasila stranica, onda su objavili i mene, ali mislim da to iz perspektive odrasle osobe nije bilo toliki teško podnijeti za razliku od onih djevojčica s kojima sam ja imala kontakt i pričala koliko je to u biti njima teško bilo na van. Da djeca nakon takvih iskustava zaista imaju emocionalne reakcije, od pada školskog uspjeha, što vjerojatno u školama primjećuju, vide, pada pažnje, koncentracije, povučenosti, socijalne izolacije u svakodnevnim situacijama, izbjegavanja škole, markiranja, dugotrajnog izbivanja koje roditelji onda opravdavaju jer se dijete boji ići u školu nakon takvih situacija, do u nekim slučajevima i zaista ekstremnih oblika depresivnosti, anksioznosti. Pitanje svih negativnosti kad su pitanje društvene mreže, korištenje interneta, nešto što je odgovornost prije svega roditelja. Onda naravno određenih odgojno-obrazovnih institucija, a u konačnici i društva u cijelosti. Naime, ja to vrlo često kažem, sve ono što je dobro u hrvatskom društvu zasluga je obitelji, odnosno roditelja, ali nažalost i najvećim dijelom ono što je loše. Kad je loše u društvu, onda se najčešće proziva institucije, pa onda kažu institucije nisu odradile svoj posao. Ja vas pitam kako može institucija kontrolirati da taj zabrinjavajući postotak djece do 13 godina koja ima Facebook. Dakle, institucija ni na koji način ne može tom djetetu kupiti odgovarajući mobitel kojim će se on moći priključiti na društvenu mrežu, nego ta institucija je roditelj. I uistinu, koliko god se možda neko s tim složio ili ne složio, ali i po ovim pokazateljima, ja ću ustvrditi, mi živimo u društvu neodgovornog roditeljstva.
Ne bih istina volio da se raspravljajući o ovoj temi stvori jedna slika koja se u Hrvatskoj sve češće stvara od određenih, ja bih rekao, konzervativnih pedagoga koji su a priori protiv društvenih mreža. Ne, ja nisam protiv društvenih mreža, nisam niti protiv interneta, ja sam i za jedno i za drugo, ali selektivno i odgovorno. Zašto djeca toliko vjeruju u ovom slučaju Facebooku, odnosno internetu, jer je riječ o onome što stručnjaci, pogotovo informatičari, nazivaju, jel tako, virtualna zbilja ili virtualna stvarnost. Zašto djeca vjeruju toliko toj virtualnoj stvarnosti? To je najveći problem medijske, ako hoćete, pedagogije, a njime se praktički rijetko ko bavi. Ima li ikakve inicijative da se u kurikulume, dakle, nastavnih programa, uvrsti medijska pismenost, recimo u sklopu predmeta hrvatski jezik? Ne možemo govoriti o nikakvoj sustavnoj edukaciji takvih učitelja, odnosno nastavnika, kada je u pitanju, dakle, ta materija. Dakle, zasigurno vjerujem da će u okviru kurikularnih promjena nakon donošenja strategije sljedeći korak su kurikulumi za pojedine nastavne predmete. Ja doista vjerujem da medijska kultura naći svoje mjesto. Uz širenje edukacije, važno je da djeca i sve žrtve cyberbullinga znaju da postoji niz institucija i ljudi kojima se mogu i trebaju obratiti.